nakladnik, Hrvatska matica iseljenika. Za nakladnika Dio Marić, prevoditelji Neven Terečić za engleski, Darko Mažuranić za španjolski. Lektori Sandra Đudina za hrvatski i Željka Somon za engleski i španjolski. Dizajn Luka Gusić. Tiskara Vjesnik Zagreb. Ljubazno vas podsjećamo, stišajte mobitel. Svima neka vam ovi trenuci budu na dobro. Nismo mogli niti zamisliti da bismo se tako brzo mogli naviknuti na život u Zagrebu. Prije nekoliko mjeseci kupili smo kuću i jako nam se sviđa život u našu kvartu, zato što je siguran i miran, što je odlično za našu malu kćer. Najveće iznenađenje bili su susjedi. Oni su ljubazni, darežljivi i puno se brinu za sve što se događa u kvartu, posebno u tuđim kućama. Znati želja Hrvata je tako da ponekad mislimo da nema granica. Ja sam ovdje iz Mađarske i ja ne učim hrvatski, ja živim ovdje, nego živim ovdje sad, ja želim naučiti bolje hrvatski. U Mađarskoj u Budimpešti studiram opcije za lingvistiku, znači ne studiram samo jezik, nego književnost i gramatiku isto. Hrvatski i mađarski nisu slični, jer mađarski nije slavenski jezik. I na primjer u mađarskom jeziku nemamo rodove i kad govorim na hrvatskom moramo se jako koncentrirati na rodove. Ali imamo relativno puno posuđenica iz hrvatskog jezika, na primjer čizma je isto čizma ili mačka je isto mačka. I kad sam počela učiti hrvatski, bila sam jako iznenađena da imamo toliko puno sličnih riječi. Nadam se da ću dobro naučiti hrvatski, jer želim raditi kao hrvatska. Bog, zovem se Marina. Živimo ovdje u Hrvatskoj s sinom. Učim hrvatski na praktiku. I imamo jako malo slobodnog vremena jer moj sin puno trenira i igrice za Dinamo, a zove se Dino. I ima često utakmice i igre
dobra prilika za djeta, za djeteta. Znači u školama na ovaj da je jako poznato. I nadamo se da će uspjeti. Pisano je, ništa nije slučajno. Bijaše tuga i buga, Klukas, Lobel, Muhlo, Kostinac i Hrvat. I bi narod Hrvati. I dođoše. Gdje su danas? Papa Ivan VIII u pismu hrvatskom knezu Branimiru kaže: kad smo naime na dan uzašašća Gospodnjega služili misu na žrtveniku svetoga Petra, digo smo ruke uvis i blagoslovi smo tebe i cijel narod tvoj i cijelu zemlju tvoju. I svijet prizna Hrvatsku, plodnu, bogatu, prekrasnu zemlju mora i rijeka, kojoj je dano sve besplatno za bogat život. Bilo je to 879. Kakva smo zemlja danas? Danas je Republika Hrvatska, uza sve što joj je dano, besplatno, iseljenička zemlja. Jednak broj Hrvata, kažu podaci, živi u iseljeništvu i u domovini. Otišli su i odlaze, zapisano je, zbog duhovnih, povijesnih, političkih i ekonomskih okolnosti. O tome se piše. Ne zaboravimo, poštovani svi, pisana riječ svjedoči tijeku vremena u povijesti čovjeka i društva, ne dopuštajući da se zaborave događaji, činjenice i razmišljanja. Kod nas pisana riječ tako svjedoči i čini hrvatsku književnost, nemojmo zaboraviti, koja raste od zahvale opata Držihe kralju Dmitru Zvonimiru 1100. na Bašćanskoj ploči do danas, kada se spominjemo dana kada je Marko Marulić 1501. dovršio Juditu. Na dan hrvatske knjige, gospode i dame, predstavljamo Hrvatski iseljenički zbornik 2022. Naši predstavljači su doktor znanosti Darko Matovac, doktorica znanosti Marijeta Rajković-Iveta, doktorica znanosti Marina Perić-Kaskaj i urednica Vesna Kukavica, profesorica. Poštovani su uzvanici Hrvatskog sabora, predstavnici vlade, cijenjeni izaslanici, uvažene predstavnice Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan domovine, kolegice i kolege, autori i autorice radova objavljenih u zborniku, poštovani nazočni svi predstavnici vodećih hrvatskih ustanova u kulturi i znanosti, Filozofskog fakulteta, Hrvatskih studija, Hrvatskog državnog arhiva, Nacionalne i sveučilišne knjižnice, Hrvatskog katoličkog sveučilišta te Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti. Dragi prijatelji Hrvatske matice iseljenika, ovdje u dvorani Matis, i vi koji nas pratite putem društvenih mreža, dobrodošli svi na svečano predstavljanje Matičina ljetopisa Hrvatskog iseljeničkog zbornika. Pozdravit će nas ravnatelj Hrvatske matice iseljenika, profesor Mijo Marić.
Poštovane dame i gospodo, dragi visoki uzvanici i jednim imenom dragi prijatelji. Sve vas pozdravljam u ime Hrvatske matice iseljenika i izražavam moje veliko zadovoljstvo što smo se danas okupili u ovako impozantnom broju kako bismo predstavili Hrvatski iseljenički zbornik. Vidite ga, knjiga od oko 500 stranica koja pretendira da predstavi ono što je bilo važno u protekloj godini, a vezano je uz naše iseljeništvo. Dakle, to je jedna zajednička priča iz koje nastaje ova vrijedna knjiga. Sad, kad je riječ o knjigama, mi imamo tradiciju knjige, kao što je naša uvažena voditeljica rekla, još od 1501. godine, evo sasvim slučajno i sad poklapa se sa ovim vremenom, dakle 22. travnja izašla je naša čuvena Judita. I na tragu toga bilo je niz pisanih dijela koja su govorila o Hrvatima kao zajednici, ali u Hrvatskoj, ali i o Hrvatima širom svijeta. I meni sad ovo, sada današnji dan, kad slavimo dan i noć knjige, na simboličkoj razini to predstavlja priču o univerzalnoj vrijednosti knjige, dakle i danju i noću. Možemo je čitati u svako vrijeme, ona je svevremenska, ona je na simboličkoj razini i svjetlo i tama. Ovaj puta mi gledamo tu njenu svijetlu stranu koja govori o našem iseljeništvu i ovdje ćete naći bezbroj priča velikih i malih o malim ljudima, o velikim skupinama, o velikim zajednicama, ali univerzalnim vrijednostima kao što je recimo ljudska sloboda. Ove godine centralna tema zbornika je ljudska sloboda. Dakle, to je, osobno smatram to najvažnijom tekovinom civilizacijskog, dakle, dostići razinu slobode, iz nje proizilazi sve druge valjda vrijednosti i svi drugi osjećaji, dakle, ali osnova za prezentaciju svih drugih oblika ljudske djelatnosti je ljudska sloboda. Ovdje je u okviru te ljudske slobode jedan poseban naglasak stavljen na slobodu kretanja. Dakle, a mi Hrvati poznati smo po tome da se krećemo već, pa možemo kazati, tisućama godina. U ovom vremenu krećemo se i nešto više od onog što bismo željeli. Ali, budući je realitet uvijek u pravu, mi u Hrvatskoj matici iseljenika nastojimo to kretanje Hrvata opet iskoristiti na način da povežemo tu iseljenu i domovinsku Hrvatsku i da to kretanje pretvorimo u nekakvu komparativnu prednost. Dakle, suradnja Hrvata cijelog svijeta ma gdje bili. U ovom zborniku je to i predstavljeno na takav način, a sadržano i u činjenici da ovdje imamo autore iz cijelog svijeta. Svima njima i svima onima koji su na bilo koji način doprinijeli ovom zborniku hvala u ime Hrvatske matice iseljenika, dakle svakom od tih autora pojedinačno hvala. Posebno hvala našoj Vesni, koja to radi neumorno, ali doslovno neumorno, neka ovo ne zvuči kao fraza, i koja predstavlja enciklopediju, samo po sve predstavlja enciklopediju o hrvatskom iseljeništvu. Dakle, kad mene nešto pitaju, ja kažem ne znam, ali pitajte Vesnu, ona vam sve zna o iseljeništvu i zna svakog iseljenika na ovom svijetu. Hvala vam, ali hvala i svima vama što ste našli vremena unatoč tome što ja znam da su vaša kretanja česta, da baš danas dođete ovdje nama i da zajedno proslavimo zbornik hrvatskog iseljeništva. Hvala i mom predsjedniku
gospodinu Milanu Kovaču, što nas uvijek počasti svojim dolaskom ovdje. Želim vam svima ugodan nastavak i nakon toga ćemo se malo i družiti ovdje. Hvala vam lijepa. Vrati tamo da prisuze. Pred nama je, gospodo i dame, serijska publikacija koja već 67 godina stiže u svaki hrvatski dom diljem svijeta. Vidjeli smo uvodno ove simpatične videozapise kako radost materinjeg jezika i izričaja desetljećima privlači migrante naših korijena svih naraštaja, s udaljenih meridijana, a dolaze i ljube glavni grad svih Hrvata, naš Zagreb. S radošću iščekujemo posljedne riječi izaslanice predsjednika Vlade Republike Hrvatske, gospođe Žane Čolić, iz Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan domovine. Izvolite. Dobar dan svima, nadam se da me čujete. Zadovoljstvo mi je biti danas ovdje s vama i prenosim vam najsrdačnije pozdrave od gospodina Andreja Plenkovića, predsjednika Hrvatske vlade. Vjerujem da svi znate koliko ova Hrvatska vlada radi i koliko čini da te migracije o kojima su prethodnici govorili, da oni budu samo fizičke naravi. U duhu smo zasigurno povezani, kroz brojne projekte smo povezani, tako da evo, naravno pozdravljam vas sve skupa i u svoje osobno ime. Vi koji ste danas ovdje pratite sigurno ovaj Hrvatski iseljenički zbornik, čitate ga. Vjerujem da ćete se složiti da možemo reći da je ovo nešto jedinstveno, nešto zaista posebno i u svojoj vrijednosti. Na puno načina on povezuje Hrvatsku, povezuje hrvatske ljude, povezuje tradiciju, baštinu, povezuje znanost, povezuje obrazovanje, povezuje, već sam rekla, ljude. Ali ono što je meni iz mog osobnog iskustva nekako blisko, da ovaj zbornik zaista svi s radošću čitaju. Čitaju ga različite generacije. Kod mene u obitelji, moj otac koji ima 81 godinu, čita ovaj zbornik isto kao i moja nećakinja koja ima 21 godinu. Tako da mislim da to dovoljno govori koliko je ovaj zbornik i zanimljiv, koliko je to dokument jednog vremena, a naravno, evo, mladi ga zaista na neki način i vole i prezentiraju, što je znak da zbornik u skladu sa vremenom u kojem živimo prilagođava svoj i tekst, i sadržaj, i ostale forme. Evo, ja bih čestitala Hrvatskoj matici iseljenika, čestitala bih svima koji su doprinijeli da ovaj zbornik bude tako kvalitetan. Naravno, posebne čestitke i zahvale urednici, koja je zaista izvrsna i vjerujem da, evo, njen duh, njena prije svega ljubav koju ulaže, nitko od nas nije ravnodušan na to i da smo, evo, prije svega i zbog zbornika, ali mislim da svi razumijemo, zbornik je jednako Vesna. Evo, Vesna, hvala zaista u ime svih nas. Na neki način, evo, ovaj zbornik, ovo vrijeme, ovaj ljetopis, sve ono što Hrvati kao narod, bilo gdje da žive, proživljavaju, što im je važno, ostaje zbog ovog zbornika i zbog vaših napora, evo, zapisano i za neke buduće generacije. Evo, još jedanput srdačan pozdrav. Pozdravljam, evo, i u ime svojih kolega ovdje, kolegice Kroacijanin, koja je iz Središnjeg državnog ureda, u ime svog državnog tajnika, gospodina Milasa, uz čestitke, evo, veselimo se nekim budućim projektima koje realiziramo, evo, i sa Hrvatskom maticom iseljenika. Hvala lijepo. Dobro je znano da je narod koji ima očuvanu svoju pisanu riječ posjeduje veliko bogatstvo i kulture i identiteta. U ovom vremenu važno je ne propustiti prigodu svoj nacionalni kulturni identitet u ovom globaliziranom vremenu sačuvati, jer je neponovljiv. Gospodo i dame, s nama je izaslanica predsjednika Hrvatskog sabora, zastupnica Zdravka Bušić. Hvala lijepa.
Evo, ja se nadam da se čujemo, ali možemo se čuti i bez mikrofona, ja mislim. Ja vas sve od srca pozdravljam vas u ime Hrvatskog sabora, u ime predsjednika Hrvatskog sabora, naravno uvijek i u svoje osobno ime. Ja mislim da će ovdje svi nazočni, poznamo se jako, mi smo kao jedna obitelj, ja bih rekla, i evo uvijek na isti način nekako se okupimo u raznim formama. Sada je malo drugčije, ali evo, ja mislim sudjelovala, neće i telefon zvoni, ali ugasit ćemo. Ja mislim sudjelovala u predstavljanju skoro pa svih ovih zbornika. Vesna i ja se jako dobro poznajemo, ali nije riječ o ovim. Ali ovaj zbornik sam, ja vjerujte, čitala kao student u Americi. I možda vam je to sad nisam htjela o sebi govoriti, ali ovaj zbornik je, vjerujte, značio jako puno za Hrvate i onda, a znači i danas. Kad sam gledala ove video koje ste prezentirali malo prije, u samom početku, sjetila sam se, morala nešto reći, jer sam, evo, svježe došla iz Južne Amerike. Bila sam na 6. susretu Hrvata Južne Amerike. I sve mi je to tako posjetilo. Naravno, ja bih vam mogla sada jako puno o tome reći, jer sam nekako još uvijek nosim te žive slike. Da ste vi samo vidjeli kako i na koji način ti ljudi koji smo mi sreli, gospodin Milas je također bio, koliko, ja bih najradije da ste vi vidjeli taj film. I onda mi ne bi trebali nikom ništa reći, nego bi samo doživljavali i proživjeli što znači Hrvatska i hrvatska riječ. Hrvatska riječ koju oni, vjerujte, 90% od njih uopće ne razumiju. Ali oni ih tako doživljavaju u srcu da ja vama uopće, to je teško prenijeti. Teško je prenijeti sada vama ovdje osjećaje tih ljudi. Ja bih puno više govorila, ali me predsjednik upravnog vijeća upozorio da ja ne sam govoriti više od 5 minuta. Evo, dao mi je čak manje od 5 minuta. Ali mi smo ovdje svi zapravo svoji. Svi znamo, evo, ja bih mogla, ne vidim neonaočala, ali ne se čini da obrze nekih ljudi prepoznaje pa da ih ne imenujem. Svi znamo što osjećamo, koliko Hrvatska, izvan domovinska Hrvatska, koju ja zovem sada, ja ne volim zvati kao dijaspora, to je izvan domovinska Hrvatska koju ste dobro rekli, ima ih skoro pola. Živi izvan Hrvatske, a ova druga polovina živi u Hrvatskoj. Mogli bismo jako puno o njima reći, ali trebamo te ljude više upoznati. Kad su ovdje i kad dođu, ja bih zato upozorila, jednostavno savjetovala i Hrvatskoj televiziji da pronalaze te ljude, ovako kao što ste vi pronašli ove neke ljude koji žive sada, mlade ljude koji su došli u Hrvatsku. Kako i na koji način oni osjećaju Hrvatsku, kako doživljavaju Hrvatsku, ali isto da prenesemo tko je njima usadio tu ljubav i tu povezanost sa Hrvatskom. To je bitno sačuvati. I to je uloga ovih matice, Hrvatske matice iseljenika. Znači, očuvati onu srž, ono nevidljivo koje povezuje ovu 3. ili 4. generaciju koja ovako govori o Hrvatskoj i povezati sa onim, vjerujte, kojih više nema, ali su usadili onu ljubav, onu žicu, onu srž hrvatstva koje njih doveo u Hrvatsku. Evo, hvala lijepa. Milane, nisam Ovako zajedno počinjemo listanje Hrvatskog iseljeničkog zbornika. Kažu, to je zaista serijska publikacija u tiskanom i elektroničnom obliku. Mnogostruke namjene koja analitički prati društvenu i kulturnu zbilju hrvatskog naroda u domovini i izvan granica. Stoga je razumljiva, vidjet ćete zapisano je tako i u svom tisku koji je izašao iz Hrvatske matice iseljenika,
Dakle, odluka nakladnika da hrvatski iseljenički zbornik tiska se u trojezičnom obliku, hrvatski, engleski i španjolski, kako bi premostio jezičnu barijeru i tako bio dostupan i onim građanima hrvatskog podrijetla iz 50 država svijeta koji više ne govore našim hrvatskim jezikom, već jezikom domicilne zemlje. Od 8 cjelina na ovaj dan hrvatske knjige, poštovani svi, predstavljamo najprije kroatističke obzore usredotočene na inozemnu kroatiku i hrvatski jezik u dijaspori. Zato je s nama voditelj Kroatikuma, Centra za hrvatski kao drugi strani jezik pri Odsjeku za kroatistiku Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, dr. Darko Matovac. Mogu ja i glasno? Da. Možete uzeti i ovo. Evo možemo ovako, mislim da... Dobar dan svima, poštovani ravnatelj Hrvatske matice iseljenika, poštovana urednice zbornika, poštovani autori i autorice, dragi kolege i kolegice. Velika mi je čast pozdraviti vas ovdje. Prvi put sam s vama, pa oprostite malo na temi, to što ne znam koji mikrofon je. Kao što ste čuli, ovogodišnji zbornik sastoji se od 8 cjelina i drago mi je što imam čast predstaviti prvu cjelinu kroatističkih obzora. Ta cjelina ima ukupno 5 radova, zbornik se nalazi ukupno 31 rad. Prigodno je to zbog toga što ta cjelina može govoriti o predstavljanju zbog toga što je, kao što smo već čuli danas, dan hrvatske knjige, ali ujedno i manifestacija Noć knjige. Riječ je o manifestaciji koja, među ostalim, ima i zadatak približavati čitanje nekim novim generacijama i novim čitateljima. A mislim da su upravo iseljenici i njihovi potomci kao osobe koje često hrvatskim jezikom ne služe se baš najbolje, služe se njime kao nematerinjskim jezikom, da su oni zapravo sve veća i veća i sve brojnija čitateljska publika u Hrvatskoj. Nažalost, nemamo još dovoljno broja specijaliziranih izdanja namijenjenih čitanju na hrvatskom kao nematerinjskom jeziku i to je nešto što nas kao cijelo društvo zapravo tek čeka. Međutim, svijest o učenju i očuvanju hrvatskog jezika ne samo da je jak, on je svakim danom sve jača i jača. I upravo u razgovoru s uredništvom sretan sam što je uredništvo smatralo da je prigodno da se otvaranje promocije zbornika pokrene s ovom tematskom cjelinom kroatistički obzori. Ja ću nešto malo više govoriti o radu koji smo za zbornik napisali kolegica Ana Grgić, koja je isto ovdje, i kolegica Marinela Aleksovski, u kojoj smo govorili o Kroatikumu, Centru za hrvatski kao drugi strani jezik na Odsjeku za kroatistiku Filozofskog fakulteta. Vidjeli ste upravo filmić, pa otprilike vidite što radimo. Međutim, prije nego što nešto više kažemo o Kroatikumu, volio bih reći nekoliko rečenica i o ostalim radovima koji se nalaze unutar ovog dijela zbornika. Krenuo bih s radom koji je meni osobno blizak. Riječ je o životu lektora hrvatskog jezika i književnosti na stranim sveučilištima. Naime, imao sam i to iskustvo, pa tako da znam kako se kolege koji se nalaze na sličnoj poziciji osjećaju. O toj temi vrlo zanimljivo i sasvim osobno, onako iz prvog lica piše kolega Robert Dedek. On piše o raznovrsnosti tog lektorskog posla. Ispravno ga definira kao vrlo bogat, zahtjevan i prije svega raznovrsan posao. Naime, taj posao obuhvaća ne samo poučavanje hrvatskog jezika kao što na prvi pogled to izgleda, već i poučavanje hrvatske književnosti, filma, glazbe, suvremene i akademske, svakodnevne kulture, ali i akademske kulture. Drugim riječima, lektorski posao nije samo poučavanje jezika, nego poučavanje hrvatske kulture u cijelini. Takav posao postavlja velike zahtjeve pred lektore, ne samo u smislu struke, što nam je najbitnije, već i u smislu privatnog života. Ponajprije kada je riječ o oblikovanju vlastitog identiteta između domovine i mjesta na kojem se radi. Tako da je to isto jedna vrsta iseljenika, o kojima se možda malo manje govori.
Ono što me posebno veseli što su vam radi na kraju može iščitati da je zapravo lektorski posao rezultira vrlo visokim stupnjem zadovoljstva kod svih onih koji ga rade. Tako da se nadam da će biti i dalje velik broj zainteresiranih za taj posao da će i dalje odlaziti raditi na sveučilištu. Drugi rad je budućnost hrvatskog jezika u Brazilu, između staroga i novoga, piše kolega Milan Puh. On govori zapravo o sličnoj temi, govori o poučavanju hrvatskog jezika u Brazilu i zaključuje zapravo isticanjem potrebe da se osnuje katedra za hrvatski jezik, ponekad na sveučilištu u Sao Paulo gdje se već može učiti hrvatski jezik kao slobodan kolegij, međutim i na nekim drugim sveučilištima gdje postoji hrvatska dijaspora, odnosno hrvatski iseljenici, oni zapravo vidi da postoji potreba za osnivanjem tečaja ne samo unutar župa i crkve, nego i unutar sveučilišta na akademskoj razini. Također on piše i o prilagodbi poučavanja hrvatskog jezika tijekom pandemije i piše o, ono što je meni osobno jako zanimljivo, o objavi prvog udžbenika hrvatskog jezika za govornike portugalskog. Riječ je o rezultatu projekta koji je poduprao Središnji hrvatski državni ured za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Mislim da je to jedna odlična stvar, jer takav udžbenik do sada još nije postojao. Dodatno radi se još govori o raznim drugim aktivnostima kojima je cilj njegovati hrvatsku riječ i govoreno i pisano u Brazilu, a jedna od tih inicijativa koja se posebno govori je knjiga naziva Panorama suvremenog hrvatskog pjesništva, koja će biti objavljena sljedeće godine. Riječ je o prijevodu hrvatskih pjesnika na portugalski i španjolski. I time bih došao zapravo do dva rada koja se bave književnošću. Prvi rad je rad Željke Lovrenčić pod nazivom Suvremena poezija i proza autora izvan domovine. Vjerujem da vam je svima to jako zanimljivo jer možete vidjeti što je novo pisano na hrvatskom jeziku izvan Hrvatske. Taj rad je usmjeren na aktualnu književnu produkciju pjesnika i prozaista koji se nalazi između dvije domovine. Prvo nam govori o četvrtoj pjesničkoj zbirci autorice Nele Stipančić-Radonić, zatim o knjizi Veselka Grubišića, to je zbirki pjesama Dijete Totinamove. Također rad govori i o Oskaru Barrientosu Radasiću, nadam se da sam dobro pročitao. Riječ je o jednom od najznačajnijih i najosebujnijih suvremenih čileanskih književnika hrvatskog podrijetla. Predstavlja njegovu knjigu Poganska Patagonija i na kraju rada autorica se zaustavlja na Čilevu, odnosno ostaje u Čilevu i završava rad riječju o smrti Eugenija Mimice Barasija, jednog velikana čilijanske proze. Ona opisuje njegovu bogatu književnu ostavštinu, ali zapravo se sasvim intimno u radu opraštao svojeg dragog kolege. I posljednji rad koji se bavi književnošću je rad Ivana Žužu. Riječ je o radu modele narativne analize hrvatske književnosti u dijaspori. Ovaj rad je malo više teorijski usmjeren i rad problematizira činjenicu da se u prikazivanju razvoja književnosti u dijaspori iz hrvatske pozicije, u hrvatskim opisima povijesti književnosti, nije ustavilo poststrukturalističko čitanje. Ona analizira nekoliko povijesti hrvatske književnosti, kako se piše o književnosti u dijaspori u tim opisima i zaključuje da ti opisi ne problematiziraju svoje vlastite ideologijska polazišta i svoje učinke, te smatra da bi se svi budući opisi povijesti hrvatske književnosti trebali, posebice kada piše o dijaspori, suočiti s pristranošću vlastite poezije i tvorbenom snagom svoje naracije. Znači, to su 4 rada koja čine uz rad o Kroatikumu ovaj tematski blok posvećen kroatistici kroatologiji. I ne bih više govorio o ovim radima, nego bih zapravo prešao na priču o Kroatikumu. Naime, posebno sam sretan što sam ovdje s vama, jer Kroatikum ove godine slavi 60. godišnjicu svojeg rada. I vrlo smo sretni što možemo predstaviti ono što radimo i kako radimo. Za nas je to vrlo važna obljetnica jer je Kroatikum najstarija i najveća ustanova koja se bavi prije svega poučavanjem, ali zatim i znanstvenim i stručnim proučavanjem i opisivanjem hrvatskog kao drugog stranog i nasljednog jezika. Tim povodom smo, kolegice i ja, ukratko prikazali povijest Kroatikuma ovih proteklih 60 godina. Prikazali smo kako je izgledao naš razvojni put, ali kako je izgleda naš trenutačni ustroj, ali pokušali smo na neki način i prikazati duh, tradiciju, stručnost i znanje
koje njegujemo i koje već desetljećima motiviraju mnogobrojne osobe iz Hrvatske i iz cijelog svijeta da dođu kod nas učiti hrvatski. Vidjeli se zapravo da imamo ljude stvarno iz cijelog svijeta i iz svih različitih profila, tako da vrlo smo sretni zbog toga. Croaticum je osnovan 1962. godine pod nazivom Tečaj hrvatskog jezika za strance. Mislim da znači, pod nazivom Tečaj hrvatskog jezika za strance. Međuvremeno smo mijenjali puno imena kako se mijenjale stvari, a konačno ime Croaticum Centar za hrvatski kao drugi strani jezik dobili smo 2007. godine. Početkom ovog stoljeća napustili smo tradicionalne načine poučavanja hrvatskog jezika i oblikovali smo suvremeni način poučavanja koji se temelji na primijenjenoj lingvistici i na teorijskoj lingvistici, ali i na rezultatima istraživanja. Znači, to je bitno sve ono što radimo prvo temeljito istražiti i isprobati u praksi, pa tek onda uvesti u svoju nastavu. Znači, trenutačno poučavamo hrvatski kao drugi strani i nasljedni jezik prema kombiniranoj metodi koji je cilj razviti opću komunikacijsku kompetenciju. Znači, nismo usmjereni samo na prilaganje gramatike, nego na mogućnost komuniciranja u stvarnim situacijama. Vrlo važno nam je isto kada poučavamo jezik, uspoređivati hrvatski jezik s jezikom koji govore zapravo naši polaznici. Također naglasak je i na stjecanje kulturološke kompetencije. Znamo da se naši polaznici dolaze iz različitih kultura koje često su slične, ali često i vrlo različite od suvremene hrvatske kulture, pa ih pokušamo naučiti i o tome kako izgleda suvremena hrvatska kultura. Croaticum je danas, nadam se da to mogu reći, modern visokoškolski centar usporedi sa sličnim centrima u ostalim europskim zemljama. Intenzivno se razvijamo u različitim smjerovima i pokušavamo pohvatiti što veći mogući zapad ljudi koji žele učiti hrvatski. Nudimo različite programe učenja hrvatskog jezika i kulture. Naši programi, s jedne strane, budući da smo dio fakulteta, otvoreni su studentima, a s druge strane otvoreni su i svim ostalim zainteresiranim pojedincima, neovisno o dobi, prethodnom znanju hrvatskog jezika, motivaciji za učenje. Znači, svi koji žele mogu doći učiti hrvatski na Croaticum, a ponajprije je tu riječ o velikom broju hrvatskih iseljenika i njihovim potomcima. Ne bih sada previše govorio o Croaticumu i programima, sve što želite možete vidjeti na našoj internetskoj stranici, to je sve dostupno, ali bih istaknuo da, recimo, se može procijeniti da je na Croaticumu dosad hrvatski učilo više od 20.000 polaznika iz cijeloga svijeta, te da u posljednjim godinama prosječno imamo oko 650 polaznika naših programa po jednoj akademskoj godini. Mislim da se možemo složiti da je to poprilično velik broj za, kako se voli reći, malen jezik. Recimo, ljetnom semestru 2019-2020. godine, znači prije početka pandemije, imali smo polaznike iz čak 56 različitih država, od Peruja, Kanade, preko Njemačke, Norveške, Južne Koreje i Indonezije, iz cijeloga svijeta, velikom većinom potomci hrvatskih iseljenika. Iako nas je bilo strah da će nas ova pandemija malo usporiti u radu, nije se to pokazalo, čak tijekom pandemije porastao nam broj ljudi koji žele učiti hrvatski. Naši polaznici se razlikuju prema mnogobrojnim jezičnim i izvanjezičnim čimbenicima, pa bih nekako dao podjelu tih naših polaznika od dvije velike grupe. Prva grupa su useljenici. Čuli smo ovdje već da je Hrvatska većinom iseljenička zemlja. Da, točno, međutim Hrvatska je sve više i više i useljenička zemlja. Posljednjih godina sve više nam se doseljavaju raznoliki pojedinci i skupine pojedinaca zbog raznih razloga. Nakon dolaska u Hrvatsku njima je izuzetno važno naučiti hrvatski da bi se mogli uključiti u hrvatsko društvo, pa često dolaze kod nas i nekoliko semestara uče hrvatski. Najčešće to riječ o dolasku zbog posla, zbog braka, zbog ljubavi, zbog turizma, imamo različitih priča. Veliku skupinu useljenika, privremenih useljenika čine i studenti. Znači, rekao sam da smo već dosta okrenuti prema studentskoj populaciji. To su studenti koji studiraju kroatistiku na mnogobrojnim lektoratima hrvatskog jezika izvan države,
Ali također to su studenti koji dolaze studirati bilo što na sveučilištu u Zagrebu, ali žele malo nešto naučiti o jeziku države u kojoj trenutačno studiraju. Pa dakle imamo studente s FER-a, s medicine i s različitih drugih fakulteta. Zasebna skupina oseljenika koja uči hrvatski jezik na Croatikumu su i izbjeglice. Riječ je o osobito ranjivoj skupini koja u Hrvatskoj je došla zbog rata u njihovim zemljama i imaju vrlo traumatična iskustva. Poučavanje je malo drugačije nego poučavanje osoba koje su došle zato što žele doći. Posljednjih godina naravno raste nam takav broj polaznika, posebice od 2015. godine. Od 2017. do 2018. akademske godine počeli smo organizirati tečaj hrvatskog jezika za azilante i tražitelje azila, ponajviše tu je riječ o izbjeglicama iz Sirije, a od ovog semestra organiziramo i tečaj hrvatskog jezika za studente koji dolaze iz Ukrajine. Smatram da je vrlo važno uključiti i njih što prije u hrvatsku kulturu, odnosno hrvatski svakodnevni društveni život. Sad ovo su bili useljenici. Ono što vjerujem da vas više zanima su iseljenici. I potomci hrvatskih iseljenika. Riječ je ponajprije o nasljednim govornicima i njih karakterizira djelomično ovladanje. Znači, svi oni nešto malo znaju reći na hrvatskom ili na nekom od hrvatskih dijalekata, međutim, oni nikada nisu institucionalno učili hrvatski jezik, pa kada se dođu kod nas, onda se susretnu prvi puta s standardnim jezikom, pravilima i to, pa to malo zna biti, ajmo reći, čupavo, ali izdržano. I bude lijepo i sretni su i često nam se vraćaju. Ono što je jako važno kod te skupine polaznika je zapravo snažan osjećaj pripadnosti jezičnoj, kulturnoj i etničkoj zajednici. Znači oni se osjećaju Hrvatima i za njih hrvatski njihov izvorni jezik. I upravo zbog toga što su tako osjećaju, oni su iznimno motivirani za što bolje ovladavanje hrvatskim jezikom. Taj tip govornika najčešće nam dolazi iz zemalja gdje su Hrvati velika dijaspora. To su Amerika, Kanada, Australija, zemlje sjeverne i zapadne Europe, Njemačka, Švicarska, Švedska, Austrija. Znači, zapravo cijeli svijet, gdje god ima hrvatskih iseljenika. Velika skupina iseljenika su i takozvani predaški govornici. Predaški govornici bili oni govornici koji imaju pretke iz Hrvatske, međutim više uopće ne govore, ne komunicira na hrvatskom u svojim domovima. Znači oni imaju svijest o hrvatskom identitetu, međutim oni ne poznaju, jednostavno ne znaju reći ništa. Što se tiče samo poučavanja njih, to je otprilike isto kao poučavanje bilo kojeg stranca, međutim ti govornici se razlikuju po svojoj motivaciji. Oni i dalje imaju vrlo čvrst hrvatski identitet koji je velika prednost u motivaciji, odnosno oni vrlo lako i brzo usvajaju hrvatski jezik jer su iznimno motivirani. To su naravno polaznici najčešće iz Južne Amerike, jer riječ je već o 3. ili 4. generaciji polaznika. Potomci hrvatskih iseljenika najčešće na Croatikum dolaze kao stipendisti Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Sa Croatikum s uredom ima vrlo uspješnu dugogodišnju suradnju i svake godine ured dodjeljuje 2 stipendija za učenje hrvatskog jezika potomcima hrvatskih iseljenika, ali i njihovim supružnicima i prijateljima Hrvatske. Mi smo jako ponosni na tu suradnju i posljednjih godina bilježimo sve veći broj stipendista, nadamo se da će tako biti i u budućnosti. I smatram da to je vrlo važan projekt jer većina tih ljudi koji dolaze učiti hrvatski zapravo planira ostati živjeti u Hrvatskoj, znači planira se vratiti i naše ovdje obitelj, pokrenuti posao i živjeti, odnosno ostvariti svoj život ovdje. Sada je bila priča o našim polaznicima, međutim ono što ne smijem zaboraviti istaknuti da Croatikum ne bi bio Croatikum bez svojih lektora, bez ljudi koji su zaposleni na Croatikumu i koji uče sve te ljude hrvatski jezik. Trenutačno nas je zaposleno 13, plus još neki honorarni suradnici. Glavna zadaća naše je poučavanje jezika. Međutim, u svakodnevnom nastavu imamo još i puno drugih poslova koje zapravo obavljamo s radošću. Naime, bavimo se znanstvenim i stručnim radom, sudjelujemo u znanstvenim i stručnim skupovima, objavljujemo zbornike, znanstvene stručne radove i sl. I posebno nas veseli kada imamo priliku otići kao gostujući predavač na neki od sveučilišta ili u neku od udruga Hrvata u iseljeništvu. Vrlo nam je važan taj dio našeg posla jer smatramo da
je naš zadatak ne samo poučavati hrvatski, nego se baviti na znanstveni i stručan način. Znači, trebamo razvijati struku. Organiziramo velik broj različitih skupova. Jedan od najvećih je stručno znanstveno savjetovanje za lektore. Svake godine organiziramo znanstveni skup gdje okupljamo lektore sa svih lektorata hrvatskog jezika u inozemstvu na različitim sveučilištima, gdje razmijenjamo iskustva i pokušamo napraviti da ta nastava bude što veća. Organiziramo i okrugli stol. Okrugli stol je nešto novo što smo pokrenuli prije nekoliko godina prije pandemije, pa sad malo je pauza. Riječ je o znanstvenom skupu gdje pokušamo staviti se na teškim lingvističkim temama. Međutim, cilj nam je vidjeti na koji se način suvremena lingvistička istraživanja mogu primjenjivati na nastavu. I ovdje imamo jedan specifičan pristup, naime pokušavamo svaki put na taj okrugli stol pozvati nekog iz inozemstva, znači tražimo ljude koji se vani bave hrvatskim kao drugim ili stranim jezikom ili hrvatskom lingvistikom i onda pokušamo kao neko most djelovati između istraživanja koja se provode vani i istraživanja koja se provode u Hrvatskoj. Iznimno je važno za istaknuti našu izdavačku djelatnost. Ta djelatnost obuhvaća prije svega seriju udžbenika. Vjerujem da se velika većina vas susrela s tom serijom udžbenika, znači hrvatski za početnik i razgovarajte s nama. To je jedna serija udžbenika po kojom se hrvatski može sustavno učiti od početne razine pa skroz do najviših razina i ti udžbenici koriste se zapravo u cijelom svijetu. Dosta ponosni na njih, radim konstantno na njima, upravo nam izlazi novo izdanje udžbenika za početnike. Nadam se da će i on biti popularan kao što je bio i ovaj trenutačni. Ove godine objavili smo i gramatiku hrvatskog jezika na engleskom jeziku, zahvaljujem gramatici isljednika što se prenijeli obavijesti na svojim internetskim stranicama. Pišemo opise hrvatskog jezika kao hrvatskog kao drugog ili kao stranog jezika koji nam omogućuju da se uspoređujemo s drugim velikim evropskim jezicima, što mislim da je jako bitno, posebno u višejezičnoj Europi. Iznimno nam je važno napomenuti da smo prije nekoliko godina u suradnji sa Centrom za potporu e-učenju Filozofskog fakulteta i Središnjim državnim uredom za Hrvate izvan Republike pokrenuli, odnosno izradili i u rad pustili besplatne, masovne, otvorene internetske tečajeve hrvatskog jezika za početne razine učenja. Znači, riječ je o besplatnim internetskim tečajevima kojima se mogu priključiti svi koji to žele, a cilj je prije svega bio omogućiti učenje hrvatskog jezika i onima koji nemaju mogućnost doći u Hrvatsku, ponekad to mislim na iseljenike koji žive možda daleko od velikih urbanih centara. Pratim se bavi velikim brojem različitih stvari, još mislim mogao pričati o ovome dosta dugo, mislim, ali znam da ima još drugi govornika koji bi trebali ići. Ono što možemo reći je da svakako pokušamo pratiti suvremena zbivanja i reagirati na najbolji mogući način, tako da omogućimo što većem broju ljudi da uči hrvatski. Mi ćemo i dalje se pokušati truditi profilirati se u moderan Europski centar kojim se sveučilište u Zagrebu, ali i cijela Hrvatska nadam se mogu podnositi. Mi smo bili i nadam se da ćemo ostati mjesto za učenje hrvatskog jezika i kulture. Mjesto na kojem će se Hrvatska otvoriti svijetu, ali i mjesto na kojem će svijet doći u Hrvatsku, kao što ste vidjeli u ovome kratkom videu. Ne bih više duljio, mislim da sam i ovako pretjerao, oprostite. Svakako zahvalio bih vam na pozornosti i sve bih vam pozvao da nam se slobodno obratite u bilo kojem trenutku ako imate kakav prijedlog za suradnju ili bilo što bi nam moglo omogućiti da što veći broj ljudi uključimo u učenje hrvatskog jezika. Slobodno nam se javite, možete naše informacije pronaći u zborniku, na internetu, rado ćemo se odazvati na vaš poziv. I na kraju, evo što vam zadnji riječ, čestitam još jednom urednici i svim autorima na izvrsnom zborniku. Darko je vrlo agilni znanstveni suradnik bio na ovom našem matičnom ljetopisu. Dobro nam je došao uvijek, kao mladi stručnjak. Evo, nemojmo zaboraviti, on je i lektor i filolog široke učenosti. I još jednom ćemo podsjetiti na njegov izvrstan priručnik hrvatske gramatike na engleskom jeziku. Sad, još snažniji pljesak, a možete
izazovima suvremenih migracija opisanima u novom zborniku govorit će predstojnica katedre za migracije i manjinske zajednice Socijeka za etnologiju i kulturnu antropologiju Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, redovita profesorica. Autorica je više desetaka znanstvenih radova i brojnih knjiga za koje je ostvarila prestižne strukovne nagrade. Poslušajmo, poštovani, njezina zapažanja etnologinje o građi novog hrvatskog iseljeničkog zbornika iz tematskih cjelina, mostovi, znaci vremena i znanost. Kako je i sama plodna istraživačica suvremene Hrvatske od selidbe, podijelit će s nama i osobna iskustva u analizi života Hrvata u Švedskoj. Dobro nam došla, poštovana znanstvenica, doktorica znanosti Marijeta Rajković-Iveta. Hvala lijepo. Poštovane dame i gospodo, cijenjeni ravnatelji i uzvanici, dragi kolege i prijatelji. Evo, izuzetno mi je čast što sam pozvan, dakle, evo još jedne godine, da kažem nešto o Hrvatskom iseljeničkom zborniku, odnosno o ovom izdanju. Već u samom predgovoru ovogodišnjeg zbornika glavna urednica, profesorica Vesna Kukavica, potiče nas da hrvatske zajednice diljem svijeta ove godine zajedno s nama u Republici Hrvatskoj obilježavaju 30. obljetnicu međunarodnog priznanja Lijepe naše. Čitajući predgovor možemo se podsjetiti važnih datuma kada nas je koja država priznala. U naporima za priznanje sudjelovale su brojne Hrvatice i Hrvati iz zemlje i inozemstva. Hrvati koji žive izvan Republike Hrvatske postali su najjača javna diplomacija koja sve svoje resurse, materijalne i ljudske, koristila da upozna svoje društvo primitka, odnosno domicilne sredine, zapadnih demokracija, kako bi nas priznali. Obično je stoga da su uvodne teme ovogodišnjeg Matičina ljetopisa fokusirane na te događaje. Cijelina znaci vremena počinje s radom profesora Bože Skoke naslovljenim 30. obljetnica međunarodnog priznanja Republike Hrvatske, postignuća i perspektive. U ovom članku autor vam daje pregled koji put je Hrvatska prošla od međunarodnog priznanja do danas. Od obrane pred velikosrpskom agresijom, saniranja ratnih štete i zahtjevne obnove, izgradnje institucija i razvoja demokracije, do jačanja gospodarstva i ulaska u punopravno članstvo Europske unije i NATO saveza. Pobjede naših sportaša poseban su doprinos prepoznatljivosti Hrvatske na globalnoj razini. Hrvatska je također, zahvaljujući naraštajima mladih i obrazovanih ljudi, postala sve inovativnija. Razvoju Hrvatsku pridonosi, dakle, Hrvatska je danas popularna turistička i gastro destinacija. A dakle, našem razvoju pridonosi nova cestovna infrastruktura koju zaokružuje i impresivni Pelješki most, koji je, dakle, stoga razlogom na naslovnici ovogodišnjeg zbornika. Sad, iako su u članku profesora Skoke vidljiva 30-godišnja postignuća i perspektive, doktorica Monika Balija, zaposlena na Hrvatskim studijima, dakle, rad njezin koji slijedi iza ovoga, pokazuje da ovo nije, nažalost, dovoljno i da bi hrvatski građani postali živjeti u državi rođenja. Autorica analizira aktualnu migracijsku bilancu Republike Hrvatske, daje pregled vanjskih migracija od 2014. godine, dakle od ulaska Hrvatske u Europsku uniju do danas, i ukazuje na složene izazove pred kojima se Hrvatska nalazi. Njemačka, Austrija i Irska najprivlačnije su bilišta suvremenih hrvatskih iseljenika. Autorica potvrđuje da iseljava mlado, radno sposobno i reproduktivno stanovništvo, a za razliku od ranih migracijskih valova, dakle sada odlaze i cijele obitelji. Komparativna analiza statističkih podataka ove tri iseljeničke države i Republike Hrvatske potvrđuje razlike oko metodološkog pristupa sakupljanju podataka o iseljavanju naših građana. U radu možete čitati kako dugogodišnje potiskivanje demografske tematike Republike Hrvatske u posljednje retke svih razvojnih politika uvjetovalo trenutačno stanje u kojem se Hrvatska suočava sa gubitkom stanovništva. Od ulaska Hrvatske u Europsku uniju imamo negativnu vanjsku migracijsku bilancu, odnosno puno je više iseljenih nego useljenih. Ovim člankom doktorica Balija dodala bih, kao i brojni drugi demografi i drugi znanstvenici koji se bave ovom temom, dakle još jednom poručuje da je zaista krajnje vrijeme za ozbiljnim razvojnim politikama koje bi zaustavile iseljavanje i potakle povratak u Republiku Hrvatsku. Srećom, iako su iseljenici iselili, iseljenici ostaju povezani s domovinom,
a o tome svjedoči i članak povjesničara i sociologa Stana Granica iz Toronta, koji piše o sociokulturnoj djelatnosti i aktivizmu 50 godina hrvatskih studentskih društava u Ontariju. Autora smo poznali s hrvatskim studentskim udrugama na institucijama visokoškolskog obrazovanja u kanadskoj pokrajini Ontario, koji su se pojavile 1971. godine. Dakle, naraštaj školovanja u dijaspori, poput Hrvatskog studentskog saveza Kanade i SAD-a, prvi osvještavaju da diplomatske napore treba usmjeriti ne samo prema čelništvima tih država, već i prema svom stanovništvu. U tome od iseljeničkih organizacija autor posebno ističe Hrvatsko narodno vijeće, mrežu ANKA, udrugu bivših studenata Hrvatskih sveučilišta, inozemno pastvo Katoličke crkve, te malo mlađi Nacionalna federacija njemačkih Hrvata, Hrvatski svjetski kongres te HDZ. Gospođa Žana Čorić, dakle savjetnica s posebnim položajem za pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini u Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Republike Hrvatske, dakle napisala je rad i zapravo ona se poznala sa dijelom svog posla pod naslovom očuvanje identiteta hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, s time znači da je stavila naglasak samo na kulturne programe, budući da toga ima zaista puno. U radu možete čitati kako su Hrvati u Bosni i Hercegovini suočeni s izazovima nametanja različitih politika i gubljenjem hrvatskog identiteta, međutim, unatoč svim tim teškoćama, oni ga s puno ljubavi njeguju i to upravo, dakle, uz važnu potporu Ureda za Hrvate izvan Hrvatske. A ako ste se natjecali za potpore središnjeg ureda i čudili se zašto najviše dobivaju Hrvati u Bosni i Hercegovini, dakle, ovim člankom možete saznati neke odgovore zašto ću tako. Dakle, uz pomoć ureda, dakle, od novca hrvatskih poreznih obveznika, od 2016. do 2020. godine revitalizirane su brojne galerije, muzeje, knjižnice, sakralni objekti itd., a potpora uključuje strateške projekte poput sveučilišta u Mostaru i tamošnjeg, dakle, Hrvatskog narodnog kazališta. Autorica navodi da su oni, dakle, citiram, uistinu doveli do rađanja inovativnih formi, suvremenog djelovanja i uključivanja mladih, što je zalog za budućnost svih građana Bosne i Hercegovine. Kroatistica, dakle, dući rad, kroatistica, profesorica doktorica Vanda Babić-Galić u radu Razvojni horizonti Boke Kotorske daje osvrt na znanstveni skup Identitet Hrvata Boke Kotorske koji je održan 2021. godine u Zagrebu i Splitu u organizaciji Instituta društvenih znanosti Ivo Pilar u suradnji s Hrvatskim katoličkim sveučilištem, Fakultetom hrvatskih studija, Institutom za hrvatski jezik i jezikoslovlje i Zavodom za povijesne znanosti Azula i Zagreba. Pokrovitelji skupa bile su 3 ministarstva, Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Ministarstvo vanjskih hrvatskih poslova, Ministarstvo kulture i medija, kao Središnji državni ured za Hrvate izvan Hrvatske. Ciljevi su bili izrada kritički provjerene javne slike identitetu Hrvata Boke s baštanskim uporištima razvojnim horizontima, interdisciplinarno umrežiti dobivene rezultate koji se odnose na Boku, Kotorsku i Hrvatsku zajednicu u njoj, a središnji cilj je bio donijeti zaključke koji bi sadržavali znanstveno utemeljene činjenice iz hrvatske kulture Boke Kotorske s preporukom njihova uključivanja u predmetne kurikulume dviju susjednih država. Dakle, ja se mogu još dodati da se nadam da će ovakve bilateralni skupovi i suradnje, dakle, koje smo imali s drugim državama, recimo najčešće zapravo sa Republikom Srbijom vezano uz Hrvate iz Vojvodinu, dakle, u kojima Hrvati imaju status nacionalne manjine, dakle, postati praksa jer su se oni zaista pokazali jako važni. Iduća cjelina o kojoj sam zamoljena govoriti je mostovi. Dok sam još bila asistentica, gospođa Kukavica je pronašla jedan moj rad i pozvala me da ga ponovno tiskam u Hrvatskom iseljeničkom zborniku. Dakle, od tada stalno me zove, a ja se rado odazivam. Dakle, znam da je zbornik namijenjen širokoj publici i drago mi je da naši rezultati znanstvenih istraživanja na taj način mogu predstavljeni i zaista mi je drago znači, da se mogu koristiti u dakle, neke praktične svrhe, a ne dakle, samo da ostanu nekim znanstvenim časopisima. Dakle, svi znamo da se broj hrvatskih iseljenika jako poveća nakon što smo ušli u Europsku uniju i iako hrvatsko stanovništvo živi u brojnim državama, dakle još od početka 20. stoljeća i prije, mi, nažalost, po nekim hrvatskim iseljeničkim zajednicama nemamo niti jedan ozbiljniji rad, a kamoli dakle neko sustavno istraživanje. Dakako, za kvalitetno istraživanje
dakle, koji se temelji na radu u arhivima, na radu sa razgovorima sa tim ljudima. Dakle, važno je poznavati i jezik te zemlje, ali dakle, važno je imati novca za terensko istraživanje. Evo, kao što je gospođa Bušić rekla, dakle, dok mi tamo ne odemo i dok zaista ne upoznamo te ljude, mi ne možemo njima pisati na pamet proučavajući internet. Pa evo, dozvolite jednu digresiju s kojom vjerujem da će se susreti ravnateljica za migracije i narodnosti. U Hrvatskoj, dakle, nekoliko institucija zaista, dakle, potpomaže financiranje svih naših znanstvenih knjiga i to stvarno nemamo problema svi nam daju novac. Također, dakle, nemamo problema sa organizacijom znanstvenih skupova, ali zapravo imamo problem sa odlaskom na terenska istraživanja. Mi, dakle, u Hrvatskoj nemamo niti jedan fond, niti neko sustavno promišljanje što bi mi se to trebali istraživati, niti gdje bismo se baš mogli natjecati evo za nešto. Pa evo ja molim da ako neko može tu nešto poduzeti. Dakle, da nismo zajedno s raznim drugim projektima, nego da se odvoje projekti, što je za znanost, što je za nešto drugo. E sad, dakle, zašto hrvatski građani odlaze u Švedsku? Naime, brojni odlaze u Njemačku, brojni odlaze u blisku Austriju, neki u blisku Italiju, u Irsku odlaze znaju engleski jezik, međutim, zašto je daleko u hladnu Švedsku? Odgovor na to pitanje, dakle, možete naći u radu Suvremeno iseljavanje iz Hrvatske u Švedsku i uloga migrantskih mreža, dakle, koji potpisuje Filip Kaniže, koji je studirao švedski jezik i književnost, a na ovoj temi je diplomirao etnologiju i sociologiju pod mentorstvom profesora Dragana Bagića, sociologa i mene. Prednost Filozofskog fakulteta je što naši studenti studiraju razne jezike i razne, dakle, kombinacije studijskih grupa. I ovaj rad je zapravo prvi rad koji govori o hrvatskim građanima koji su se selili iz Republike Hrvatske u Švedsku, dakle nakon što je Švedska ušla u Europsku uniju. Temelji se na intervjuima s 9 visoko obrazovanih iseljenika oba spola. Dakle, u njemu možete čitati o razlozima njihova iseljavanja, što ih je privuklo u Švedsku. Istraživanje je pokazalo veliku ulogu migrantskih mreža, odnosno prijašnjih migranata. Dakle, podsjetimo se da je Švedska primila brojne izbjeglice iz Republike Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine tijekom 90-ih. I ti naši ljudi, dakle, dolaze u Hrvatsku, u kontaktu su s rodbinom, dolaze na ljetovanje, prenose informacije o boljem životu, uređenoj državi, i mladi, dakle, posebice posjećuju, dakle, tu rodbinu i nekako s vremenom se odluče i sami za preseliti u Švedsku. Dakle, razlog preseljenja nisu samo nezaposlenost, male plaće, već i nepotizam i korupcija u hrvatskom društvu. U radu možete čitati o migrantskim svakodnevnim iskustvima, dakle, kako pronalaze posao, jesu li zadovoljni uvjetima, dakle, često ističu kako su tamo radnici cijenjeni. Kako pronalaze smještaj, kako uče švedski jezik, kako provode slobodno vrijeme, kakvi su im planovi za budućnosti i razmišljaju li o povratku u Hrvatsku. Da, istraživanje pokazuje da postoji želja za povratkom u Hrvatsku, ali mi koji smo ostali ovdje, dakle, moramo napraviti neke promjene. Dakle, i ovaj rad, kao i drugi radovi, gdje smo komparirali statističke podatke, pokazuje velike razlike u statističkim podacima. A prema hrvatskim podacima, od 2001. do 2020. godine u Švedsku je odselilo 4409 hrvatskih građana, a prema švedskim statističkim podacima, tamo je posao zatražilo 11.800 hrvatskih građana, dakle 3 puta više. O ovoj temi, dakle, nakon predaje rada provodila sam istraživanje i htjela bih skrenuti pozornost da većina naših iseljenika, dakle ovi koji odlaze u Švedsku, duže vremena se priprema za preseljenje u Švedsku i da pojedini čak i 2-3 godine uče švedski jezik. Naime, danas u brojnim školama stranih jezika možete učiti švedski jezik i te grupe su zaista puno. Neki idu na instrukcije i pokazalo se da naši studenti medicine, strojarstva, elektrotehnike paralelno sa studijem u 2. i 3. godini upisuju švedski jezik i nakon završetka studija znaju, dakle, B1, B2 razinu švedskog jezika, dakle, nakon toga odlaze. Također, dakle, Švedska ima jako dobre integracijske politike koje uključuju besplatno učenje jezika ili, dakle, povrat troškova nakon položenog tečaja švedskog jezika. Dakle, smatram da su ovakva istraživanja, poput iskustva naših iseljenika u Irskoj i Švedskoj, da su ona korisna i da mogu pomoći hrvatskim kreatorima javnih politika, dakle, demografske, gospodarske, iseljeničke, integracijske. S druge strane, višegodišnja znanstvena istraživanja o povratnicima u Hrvatsku, dakle, dolazak mladih
na Croatikumu, jer evo ja sam vanjska suradnica, predajem kulturu na Croatikumu, dakle pokazuju da oni žele doći živjeti i raditi Republiku Hrvatsku, ali nažalost nakon godinu, dvije često ne uspijevaju ostati u Hrvatsku i često zapravo odlaze najčešće u zemlje zapadne Europe s hrvatskim putovnicama. Dakle, toga smatram da bi trebalo više omogućiti učenje hrvatskog jezika u inozemstvu, kao što nam je dr. Milan Puh koji je učio iz Brazila, verificirati diplome i prije dolaska u Republiku Hrvatsku, te bolje osmisliti integracijske politike kojima bismo ne samo privukli, već i zadržali dakle, ove mlade i visoko obrazovane ljude koji kako mogu doprinijeti sa svojim znanjima Republici Hrvatskoj. Evo, sad da se vratim na još nekoliko članaka koje sam zamoljena predstaviti. Dugogodišnji matični suradnik iz Australije, Walter Lalić, i ove godine ima prilog u zborniku. Bavio se, odnosno u fokus istraživanja je stavio sintagmu prazan Sidney, komparirajući i povezujući dva različita iskustva praznog grada. Prvi poslije kolektivnog odlaska većih broja hrvatskih povratnika u rodni kraj 1948. godine i sada za vrijeme pandemije COVID-a. Autor komparativno analizira i povratak dakle, tih povratnih iseljenika, sadašnjih australskih ekspatriota, raštrkanih diljem svijeta u dvama vrlo različitim društvenim, političkim, komunikacijskim i tehnološkim razdobljima. Članak pokazuje i važnost poznavanja iskustva migranata koji pridonose razumijevanju želje za ponovnim susretom s najbližim većine raseljenih osoba. Dakle, upravo taj susret s poznatim ljudima je važan sa prilikom tih naših migrantskih mreža, jer iseljenici kad odu, onda su usamljeni i pozivaju druge da dođete, zapravo tako se stvaraju ti valovi iseljavanja u pojedine zemlje. A drugog kontinenta iz Kanade, Stan Granić piše o lutajućem novinarskom izvjestitelju Ivanu Senici. Dakle, on je živio na kraju 19. i 1976. godine i tijekom svoje 50-godišnje karijere putujućeg novinskog zastupnika objavljivao je mnogobrojne izvještaje i članke o hrvatskim doseljenicima, njihovim potocima i zajednicama u SAD-u, u novinama kao što su Hrvatska zastava u Chicagu, Hrvatski glasnik Pittsburgh, Hrvatski svijet New York, Jadran San Francisco, svijet New York, zajedničar Pittsburgh itd. Dakle, zbog svoje duge životopisne karijere, Senica je postao poznat kao vječno putujući novinski agent. I još bih dodala da su njegovi članci iznimno su nam dakle važni i kao arhivski dokument i kao analiza medijskog tiska za razumijevanje povijesti hrvatskog iseljeništva u navedenim gradovima i šire. Evo, dakle, ja bih ovdje zapravo pohvalila još jednom gospođu Kukavicu što svake godine u zborniku umrežava autore raznih znanstvenih i stručnih konvencija koji žive diljem svijeta. Dakle, u ovom zborniku su autori od Kanade, Brazila, Australije i upoznaju nas s važnim pojedincama, ali i temama iz njihove sredine. Iako su svi iseljenici gubitak za države rođenja, znanstvenici se slažu da su najveći gubitak takozvani odljevi mozgova. S našim znanstvenicima dakle, možemo se ponositi zapravo što su pronašli, biti sretni što su pronašli bolje uvjete profesionalnog rada. Tako nam u cjelini znanost, dakle znanstvena novinarka Jutarnjeg lista, gospođa Tanja Rudeš, predstavlja doktora Luku Čačin-Šanja, koji je doktorirao imunologiju na sveučilištu u Rijeci. Usavršavao se na više međunarodnih centara od Švedske do SAD-a, trenutno radi u Njemačkoj. Tijekom pandemije koronavirusa pokazao se kao jedan od najzapaženijih hrvatskih znanstvenika u svijetu. Danas je voditelj centra koji zapošljava više od 20.000 djelatnika u 6 znanstvenih područja. Novinarka Rudeš napisala je prilog o Teuci Piližoti, redovitoj profesorici biofizike na sveučilištu u Edinburgu. U Zagrebu diplomirala fiziku, zatim doktorirala biofiziku na sveučilištu u Oxfordu, gdje je istodobno provodila istraživanja na bakterijskim molekularnim motorima. Usavršavala se u SAD-u i Švedskoj, a u ovom prilogu možete čitati njezina razmišljenja o izazovima današnje znanosti. Dakle, kako saznajemo od naše naređivane novinarke, profesorica Paližota se planira nastaviti projekte na kojima radi u inozemstvu jer su i oni zanimljivi, a zapravo tamo ima osigurane financije. Što dakle vrlo često problem kod naših znanstvenika prirodnih znanosti, drugo što nemaju laboratorija. Dakle, mi možemo možda nešto tiskarati bez laboratorija, međutim oni ne mogu istraživati ako nemaju laboratorije. Dakle, znanstvenici koji djeluju izvan domovine jako su važni za hrvatsku znanost jer se vrlo često odazivaju na suradnju jer svoje institucije pozivaju nas na usavršavanje, a to zapravo opet prenosimo onda znanja u domovinu.
Dakle, mišljenja se da bi Republika Hrvatska trebala više ulagati u povezivanje znanstvenika iz iseljeništva i domovine, jer bi to unaprijedilo ne samo hrvatsku znanost, već i gospodarstvo i društvo općenito. I evo, dakle, na kraju ocrtat čestitam glavnoj urednici profesorici Vesni Kovačici, dakle i suradnicima, posebice gospođi Dijani Šimurina Šoupe, te prevoditeljima gospodinu Darku Mažuraniću, Nevenu Ferenčiću, lektoricama gospođi Sandri Čudini i Željki Somom, dakle na izvrsnom izdanju još jednog zbornika. Dakle, zbornik pokazuje da Matica ima vrijedne djelatnike, da ih niti pandemija COVID-19, niti potres, koji je naštetio ovoj zgradi, niti rad od kuće, dakle nije omeo da sustavno prate relevantne zbivanja u hrvatskom iseljeništvu u domovini, umrežavaju autori, dakle raznih znanstvenih i stručnih provenijencija koji žive diljem svijeta i uvode brojne novitete koji ovaj zbornik čini jedinstvenim. Dakle, sigurna sam da će ovaj broj zbornika imati vrlo široku publiku, jer je istodobno namijenjen hrvatskim iseljenicima, Hrvatima koji žive u domovini, i to dakle neovisno jesu li znanstvenici, studenti, predstavnici medija, dakle ili samo vole dobro štivo. Dakle, u svakom slučaju ovoga toplo preporučam za čitanje, ako ga niste već pročitali. Dakle, još jednom čestitam dakle svima koji su zaslužni za njegovo izdanje. Hvala. A teme hrvatskog jezika i inozemne kroatike s neslavnom bilancom suvremenih migracija iz naše domovine otvorit ćemo tematikom vezanom uz dane slave i ponosa prigodom aktualne 30. obljetnice međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. Zbornikovo poglavlje povjesnica te baština duhovnosti nove knjige predstavit će ravnateljica Instituta za migracije i narodnosti, viša znanstvena suradnica u polju sociologije i političke povijesti, doktorica znanosti Marina Perić-Kasel. Poštovani uzvanici, dame i gospodo i dragi prijatelji, sve vas srdečno pozdravljam u ime Instituta za migracije. A ne čujete ih bez? Čujete? Evo ja mogu bez mikrofona. Sve skupa lijepo pozdravljam, znači ime Instituta za migracije i narodnosti i svoje osobno ime. Iznimna mi je čast što sam danas jedan od promotora ovoj vrlo vrijedne publikacije, jer tu su uistinu baš vrijedni uradci različitih autora i renomiranih znanstvenika, kako iz domovine, tako iz iseljeništva. Meni to osobno isto znači, zato što se bavim istraživanjem hrvatskog iseljeništva, jedna od strateških tema Instituta za migracije i narodnosti je upravo hrvatsko iseljeništvo. Nakon što smo čuli kroatiku u suvremenim temama, ovdje ćemo predstaviti upravo tematske cjeline zbornika kao što su povjesnica, baština, duhovnost i nove knjige koje su izašle ove godine. Ono što je bitno istaknuti i što stalno govorimo, godina je vrlo značajna, pamtimo po najvažnijem događaju koje je obilježilo turbulentno razdoblje, burno razdoblje hrvatske povijesti, međunarodno priznanje Republike Hrvatske. Tako s pravom mnoge iseljeničke zajednice diljem svijeta, ali i Hrvati domovine, slave 30. obljetnicu. Moramo istaknuti da 15.1.1992. godine Hrvatsku su priznali sve tadašnje zemlje Europske zajednice, a do kraja 1992. godine pa 44 zemlje. Uglavnom žive hrvatski iseljenici i koji su lobirali, kao što smo čuli, i mlađi naraštaji koji su odgojeni i koji su na neki način uistinu ukazali da se ne ide samo prema čelništvima tih država, već da se ide prema cijelom stanovništvu i na neki način su
ušli u diplomaciju, odnosno doprinijeli su međunarodnom priznanju, ali ne samo kao što znamo kako Hrvatska nije dočekana širokih ruku i budući da je prošla doista trnovit put, krvavi put i samostalnost Hrvatske dugujemo braniteljima, ali i uistinu hrvatskom iseljeništvu, jer nemali i značajan broj hrvatskih iseljenika, odnosno potomaka, došli su kao dobrovoljci Domovinskog rata. Nikada ne možemo zaboraviti i ne smijemo zaboraviti njihov veliki doprinos. Od pokreta koji smo čuli, pogotovo studentskih organizacija diljem zemlji, pogotovo preko oceanskim zemljama, moramo napomenuti da je pokret Hrvatske demokratske zajednice odigrao vrlo važnu ulogu. Prvi ogranak koji je tada osnovan kao društvo prijatelja Hrvatske demokratske zajednice u Cirihu još 89. godine, a onda su ti ogranci rasli diljem Europe, preko oceanskih zemalja, Australije, Sjeverne i Južne Amerike i bilo preko 300 ogranaka. Tako da ove godine slavimo doista 30. godinu, 30. obljetnicu međunarodnog priznanja, ali i evo bliži se i 100. rođendan ovoga predsjednika, prvog predsjednika Republike Hrvatske. Budući da sam evo treći izlagač, ne bi smjela dužiti, pa ću vas ukratko provesti kroz ovoga povijesnicu, duhovnost, baštinu, da malo vidimo što to imamo i što to piše u iseljeničkom zboru. U povijesnici prvi vrlo bitan članak donosi i piše Davorin Rudolf mlađi, inače stručnjak za međunarodno pravo i sudionik Domovinskog rata, sveučilište u Splitu. On je detaljno na 130 stranica opisao složenu diplomatsku aktivnost u zahvali iseljeništva i domovinskih elita, istaknuvši kako je prvi predsjednik Republike Hrvatske, Franjo Tuđman, i utemeljitelj HDZ-a pokrenuo cijeli niz razgovora sa svim važnim akterima, kako u Njemačkoj, tako i drugim utjecajnim zemljama. Drugi članak donosi Marija Margetić, mislim da se radi o mladim autoricama, i Antea Marinović, i govore o utjecaju vatikanske diplomacije na međunarodno pravno priznanje Lijepe naše. I naravno u tom članku govore kako je Sveta Stolica imala ključnu ulogu poticanja međunarodno pravno priznanje nezavisne Republike Hrvatske, ali ono što je važno istaknuti kako su upravo osobnosti vlastiti angažman Papa Pavla II značajno jačali diplomatske odnose Vatikana i Republike Hrvatske. Potom Tihomir Mujić, naš hrvatski iseljenik u Švicarskoj, donosi nam memoare jednog od rijetkih Hrvata u Cirihu, koji su objavljeni na njemačkom jeziku. To je autobiografski zapis gdje se govori o mnoštvu iseljenika koji su napustili Hrvatsku s kraja 19. i početkom 20. stoljeća. Potom Gojko Borić govori o stalnim istraživanjima hrvatske povijesti. Gojko Borić, publicista koji živi u Njemačkoj, detaljno raščlanio u stvari znanstvenu povjesničarku Calić, koja na neki način, odnosno deplasirano vjeruje hvaljenje posebno vjere puta Jugoslaviju, socijalizmu, pa se kritički na to osvrće, jer smatra da to nije ništa drugo nego preuzimanje službenih jugoslavenskih floskula, primjerice o različitom samoupravljanju i nastavljanju partijskih od državnih funkcija. Volki Prašić, naš povjesničar s Fakulteta hrvatskih studija, socijaka za demografiju i hrvatsko iseljeništvo,
donosi vrlo zanimljiv članak Bleiburg i hrvatska politička emigracija, obilježavanje interpretacije i korištenje u anti-jugoslavenskoj promidžbi i u radu se predstavljaju oblici komemorirane Bleiburške tragedije i križnog puta u zajednicama hrvatskih političkih izbjeglica na zapadu. Potom u rubrici Duhovnost imamo vrlo zanimljiv članak Inoslava Beškera u kojem se govori o Vatikanskoj bazilici Svetog Petra i njezina kamena replika s otoka Brača. Naime, prošle godine je izdana višedjela monografija u kojoj se saznaje sve o toj velikoj bazilici. I naša vrijedna urednica donosi članak o njemačkoj pustolovini fra Marnika Vukmana. Vrlo, to je u stvari priručnik na neki način ili građa u skraćenom obliku koji opisuje složene aktivnosti svećenika u izazovnim migrantskim prilikama. I ovdje se razotkriva čisti djel potpuno posvećenja svećeničkog poziva Franjica i Svinjske krajine iz sfera uglednih intelektualaca iz Hrvatske inozemstva. Potom nadalje imamo članak Maje Bozare koja govori o galeriju Medina Rafaela Romića. Znači, u Splitu je u Franjevačkom samostanu u Svetog Ante otvorena galerija slike hrvatske dijaspore Rafael Romić. I svaka izložbena umjetnina u stalnom postavku od 44 dijela ima svoju priču. U rubrici Baština povjesničar Željko Poljevac, inače ravnatelj Instituta društvenih znanosti i Pilat, govori o Stjepanu Radiću u hrvatskoj povijesti i kulturi u povodu 150. godišnjice rođenja znamenitog političara. Za života je postoji jedna od najuglednijih osoba hrvatske političke scene, ali znamo da je jedna od ikona upravo iseljenika i iseljeničkih zajednica. Marija Lipovac potom nastavlja sa figurom Eugena Kvaternika u nacionalnoj memoriji, koji je isto tako jako bitan za iseljenike. Naime, Eugen Kvaternik posvetio svoj život ideji o slobodi samostalnosti Hrvatske, o kojoj upravo danas pričamo. Od novih knjiga ove godine naša urednica ponovno govori o 4 zanimljive knjige. Prvo se fokusira na monografiju Hrvatska i Hrvati u Urugvaju, našeg potomka Hrvata iz Urugvaja Antonića. Potom knjigu povjesničara i zamjenika ravnatelja Hrvatske matice iseljenika doktora Ivana Tepeša pod naslovom Hrvatska politička emigracija HSS, koja osim cjelovitog opisa migrantske epohe Hrvatske seljačke stranke razotkriva i HSS-ovu dionicu u stvaranju neovisne Republike Hrvatske. Tu je još jedna knjiga, hvala Vesni što je predstavila, znači u izdanju Instituta za migraciju i narodnosti, knjiga Radovana Tadeja i Vjekoslava Jordana putevima Pavla Vidasa, kritičko izdanje jedne iseljeničke autobiografije, sa vremenske okosnice negdje oko 150 godina. I tu je čak i studija Zvonimira Navale o Hrvatima u anglo-burskom ratu u Južnoj Africi. Potom Ivan Krstić, znanstvenik i povjesničar sa Instituta društvenih znanosti, predstavlja nam knjigu, spomen knjigu na hrvatskom i engleskom jeziku o hrvatskom klubu Dalmacija Sidney, fascinantnog opsega od 920 stranica enciklopedijskog formata, gdje se donosi bogata arhivska građa sa nizom dokumenata doprinosu ove renomirane iseljeničke, društvene i kulturne organizacije. Nakon toga imamo još, predstavljena je još jedna knjiga koju predstavlja naša Jerka Šimunković, profesorica emerita s Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Splitu, a radi se o velikom iscrpnom istraživanju koje će nam pomoći da shvatimo koliko su Hrvati u tuđini ostali vjerni hrvatskom jeziku.
Radi se o stvaraju podacima i knjizi koju je znanstvenica Sanja Bulić prikupljala godinama. Naš povjesničar i književnik Đuro Vidmanović donosi i predstavlja knjigu Kulturna baština sa juga Mađarske. To je reprezentativna monografija o naselju Salanka, Njemec, čiji su stanovnici pripadnici hrvatske manjine u Mađarskoj. I na kraju imamo nakladništvo društva za promicanje hrvatske kulture i znanosti Kroatika, predstavljanje prvih brojeva od 2 sredstva monografije i herojskih bukova. Poslove organizacije uređivane knjige obuhvatili su, obavili su stvari profesor Ante Nazor i profesor kroatologije Ante Vičanić. Nadam se da nisam bila duga. U svakom slučaju, na kraju, zahvale ponovo našoj urednici, prije svega što mislim da ovoliku komunikaciju sa ovoliko autora, ne samo u domovini, nego diljem svijeta, i doista svake godine sa istim žarom, entuzijazmom i strasti, i na kraju krajeva i onda nam sve to predstavi, da ne samo nama i širokoj javnosti, mislim da je to uistinu veliki doprinos, a pogotovo nama istraživačima ove iznimne važnosti, ali ovo nam isto govori koliko su doista, koliko je bogatstvo Hrvatske izvan nacionalnih granica i koliko su stvarno neraskidive veze između domovine i iseljeništva. Hvala lijepo. Opet je zapisano. Uredništvo Hrvatskog iseljeničkog zbornika čine profesori Mijo Marić, Dijana Šimurina Šopojek i čudo žene, Vesna Kukavica. A sad je Kenzer. Profesorica Vesna afirmirala se kao zagrebačka novinarka i urednica, vjerujem da će se mnogi sjetiti rada na 101, kao stručna suradnica za kazališnu kulturu u Kulturno-prosvjetnom saboru Hrvatske. Aktualna je rukovoditeljica matičina odjela za nakladništvo i urednica Hrvatskog iseljeničkog zbornika. Zadnja 2 desetljeća, potpisavši urednički više od 30.000 stranica i privukavši mrežu od gotovo 300 mladih suradnika iz anglofonog i hispanofonog svijeta u kojem stasa 4. ili 5. naraštaj hrvatskih iseljenika, od Aljaske do Ognjene zemlje, juga Afrike i europskog susjedstva, pa sve do Australije, Novog Zelanda. Vesno, tvoje vrijeme. Uvijek. Poštovane izaslanice predsjednika Hrvatskog sabora, izaslanice našeg premijera, poštovani izaslanici naših uvaženih ministara, našeg državnog tajnika gospodina Milasa, gospodine Milan Kovač, gospodine ravnatelju, gospodine Marić, hvala vam što mi dajete povjerenje da svake godine tijekom burnih aktivnosti koje se odnose na hrvatsko iseljeništvo surađujem sa ovim divnim ljudima. Gotovo nema ni jedne osobe u dvorani koja na neki način nije sudjelovala u ovih 500 stranica donoseći svoje profesionalno iskustvo širokom čitateljstvu, od profesora Đure Vidmarovića, profesora Janka Heraka i mojih kolega koji sam ovdje zatekla u Hrvatskoj matici iseljenika, od profesorice Piskulić, profesorice Lade Kanajet, Šimić, Snježane Jurišić, Dijane Šimurina Šopek. Jednostavno, ja sam u poziciji vječnog učenika i to je ono najljepše u ovom dijelu posla. Kad sam preuzela zbornik, mislila sam da kao novinar opće prakse jednostavno ne mogu ništa novo dati u tom, a tadašnji ravnatelj
Boris Maruna je rekao: moja kukavice, nemojte mi se pojavljivati na očima dok me ne dovedete duplo mlađe od vas. I tako onda ja u toj utrci i ovdje i nazočan raniji ravnatelj gospodin Jelinčić i bivši drugi nešto mlađi ravnatelj od magistra Marina Knezovića koji je ovdje iz usluge snima jer se on razumije u digitaliju. On inače vodi naš odjel za manjine, profesorica Mirjane Piskulić i Nikole Jelinčića. Jednostavno sam učila i svladala i upoznala jedan iseljenički svijet o kojem mi, koji smo formirani 80-ih u okviru lijevih intelektualnih krugova u našoj zemlji, nismo previše znali. Ja vam moram priznati da iz rada kolegice Marine Perić o HDZ pokretu u iseljeništvu, gdje je navela svih 300 udruga u svijetu koje su se stvorile 89. 90. 91. kreće moje upoznavanje onog što su utemeljitelji Hrvatske države, među kojima je ovdje i Milan Kovač i profesor Vidmarović i naši ugledni diplomati i naša Zdravka. Oni su jednostavno meni otkrivali jedan svijet o kojem mi apsolutno nismo znali. Ja sam otkrila mnogo ljepote u HDZ pokretu. Ovdje je i Marina Deur iz Brazila. Mladi ljudi koji su po impresu inozemnim novinarima prevodili istinu o Domovinskom ratu i mislim da studentski pokret koji je opisan u ovom iseljeničkom zborniku u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi, a to je potvrdio i komunikolog Božo Skoko, zapravo je začetak hrvatske javne diplomacije. Ti mladi ljudi rođeni u demokratskim razvijenim zemljama svijeta shvatili su da između ustaša i partizana, komunista, ideja nacionalnog mira može zaživjeti izuzetno i da pritom oštricu bistrenja istine treba okrenuti, kao što su rekli naši predstavljači, društvima u kojima oni žive i rade. I tu je krenuo uspjeh čovjeka kojeg mislim da moramo glasno izgovarati njegovo ime, doktora Franje Tuđmana. On je ovdje u Hrvatskoj matici iseljenika vodeći odbor za iseljeništvo još 60-ih, 1966. je uspostavio kontakt sa iseljeničkom mrežom diljem svijeta. A u pedantnom radu što ugledni znanstvenici donose svijetu, to sam naučila od profesora Janka Heraka. Ja uopće nemam pojma o prirodoslovlju. Ne znam ni zbrojiti dva broja, međutim, morala sam pročitati te radove jer je on vodio knjižni niz uglednih hrvatskih znanstvenici u svijetu. I onda sam ja kao profesorica književnosti pristupila čitati ko su ti glavni likovi o kojima piše i saznala sam više od 80 uglednih znanstvenika čiji je prinos u svjetskim laboratorijima utkan u suvremenu civilizaciju digitalne epohe. Od profesora Marina Soljačića do Nikole Tesle. A ovih dana će i profesor Herak prirediti jednu svoju novu knjigu gdje donosi dodatnih 20-ak imena. I o tim ljudima akademska zajednica u Hrvatskoj nije mnogo znala. Ali ja sam od profesora Heraka naučila važan postupak. Vrlo je važno odabrati suradnike ovdje koji sjede u ovoj dvorani, sveučilišni profesori, iseljenici, osobe od gospodina Miletića do Marina Sopte, profesorice Grgić i mojih kolega, svih naraštaja u Hrvatskoj matici iseljenika, utkali su svoje intelektualnu energiju u ovu publikaciju. I mogu vam reći da gospodin ravnatelj Mijo Marić zbilja podržava tu ideju staru, matičarsku, da ne stavljamo sebe u prvi plan, nego mlade ljude koji donose iz svijeta ono što su naučili od pametnijih, utjecajnijih i spretnijih od nas.
i jako volim njegovu rečenicu gdje postoji neko nerazumijevanje između iseljene i domovinske Hrvatske koji se uporno nastoji uvući u hrvatski javni prostor. Kako ste to državu napravili? I onda se samo navode negativne osobine. Profesor Marić kaže, nismo znali bolje. Upravo vi, mladi ljudi, i tu rečenicu je zapisao Tado Jurić u svojoj knjizi u kojoj tumači izazove strahotne odselidbe mladih ljudi. I ovdje, u našoj zemlji, iste prepreke imate kao diljem Europe i imate mogućnost raditi i poštivati slobodu kretanja. I to je ono najljepše da je ova tiskovina Hrvatski iseljenički zbornik u svih 67 godišta uspjela zadržati najpotentnije mlade autore. Moj rad, pritom, moram priznati da mi je malo neugodno, iako se zahvaljujem na svim pohvalama, je zaista minimalan. Ja samo istaknem neku značajnu mladu osobu koja u nekom laboratoriju, fakultetu, svi hrvatski fakulteti i sveučilišta su uvežane u našu serijsku publikaciju. Posebnu pažnju posvećujemo hrvatskoj tradicijskoj kulturi u svijetu, jer je ona i najmasovnija, ali to nije anakroni izraz hrvatskih iseljenika koji vole folklor. Svi su ti mladi ljudi, višejezični, akademski, dobro obrazovani i u svojim sredinama oni su javna diplomacija suvremene Republike Hrvatske. I još na koncu moram s vama podijeliti jednu rečenicu. Poslala sam tekst da je naša Republika Hrvatska vanjsko-politički i najbolja do sad. I da je sve dobro u Republici Hrvatskoj, a moj kolega i suradnik Adolf Polegubić iz Njemačke je rekao, kako možeš poslati takav članak? Kako to? A toliki broj mladih ljudi. Znači i mi smo sami nasjeli na propagandu. Jednostavno u Hrvatskoj nije se nikad živjelo bolje. Nikad se u Hrvatskoj nije živjelo bolje. Uvijek su ljudi koji žive od svoga rada živjeli teško. Većina ovih znanstvenika koji ovdje sjede su srednja klasa, od profesorice Željke Lovrenčić do profesorice Grgić i ovih ovdje naših vrijednih znanstvenika. I ja vas molim da nastavimo i dalje surađivati. Ravnatelj Hrvatske matice iseljenika će sigurno omogućiti da ta tiskovina izlazi i dalje. Ponosna sam na vaš prinos Hrvatskom iseljeničkom zborniku, da je postao jedan od najcitiranijih publikacija koje se bave hrvatskim migracijama. Hvala vam svima. Nemojmo zaboraviti, serijska publikacija Iseljenički kalendar, danas Hrvatski iseljenički zbornik, pokrenuta je 1955. Izrastavši na tradiciji najčitanijih hrvatskih knjiga 19. i 20. stoljeća, ilirskih danica, preporodnih kalendarskih knjiga. Na ovo je radilo, uz naše poštovane izlagače, 35, više od 35 suradnika. U 8 dijelova pred vama je novo izdanje Hrvatski iseljenički zbornik 2022. Možete ga nabaviti u auli Hrvatske matice iseljenika. Ovdje u dvorani Matis i na terasi predstavnici medije mogu uzeti izjave od naših autora. Zahvaljujemo voditeljici odjela marketinga, našoj Ivani Roni. Predsjednik Upravnog vijeća Matice, gospodin Milan Komić, i ravnatelj Hrvatske matice iseljenika, naš profesor Mio Marić. Dijano i Vesnu pozivaju vas na čašicu razgovora, kako to znamo reći, i druženje uz prirodni dominak. Pozdravljamo sve vas, poštovani gosti i uzvanici, i vas koji ste nas pratili na društvenim mrežama. Neka vam mudrost bude na prvom mjestu, ako već nije to.
ali onda na drugom, ako ne na prvom, Hrvatska. Sve vam dobro.